Poštovane dame i gospodo, predstavnici medija, lijepi pozdrav i dobrodošli na konferenciju Agencije za odgoj i obrazovanje na kojoj ćemo predstaviti dodjelu nagrada Oskar znanja najboljim hrvatskim učenicima u ovoj školskoj godini i predstavit ćemo novu skulpturu Oskar znanja koja je rad studentice četvrte godine Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu, te Švarić. Upravo zato smo danas konferenciju organizirali s razlogom u Akademiji likovnih umjetnosti da upoznate Teo i Teo će vam kasnije malo pričati od kud ideja za ovaj Oskar znanja, zašto ga je ona tako osmislila. Kao što ste u najavi vidjeli, Agencija za odgoj i obrazovanje organizira 13. i 14. svečanu dodjelu Oskara znanja državnim i međunarodnim prvacima. Dodjela će biti organizirana u sportskoj gimnaziji, u sportskoj dvorani 15. gimnazije u Zagrebu. U 11 sati, evo čisto da imate sad informaciju, u 11 sati ćemo krenuti sa dodjelom Oskara učenicima, u 12 sati će biti svečani program u kojem ćemo ugostiti najbolje hrvatske učenike, oni će nastupati, plesati, recitirati, razgovarat ćemo s njima. Više o svemu, danas će vam na konferenciji govoriti ravnateljica Agencije za odgoj i obrazovanje, doktorica znanosti Dubravka Brezak-Stamač. Dobro jutro, želim svima vama koji ste se odazvali. Hvala vam jer pratite izvrsnost, znanje i kreativnost onoga što je hrvatski obrazovni sustav u ovoj školskoj godini iznjedrio, a Agencija za odgoj i obrazovanje i Ministarstvo znanosti i obrazovanja stavlja. Mi danas govorimo o 400 najizvrsnijih i najboljih koji su profilirani između otprilike oko 5000 učenika koji su pristupili natjecanjima od školske preko županijske do državne razine. Ja bih istaknula kuriozitet. Riječ je da se poklapa ovogodišnji Oskar znanja sa 60 godina natjecanja Hrvatskog društva glazbenih i plesnih pedagoga i Agencije za odgoj i obrazovanje koje zajedno provode. Natjecanja su puno starija od 1990. godine. Ja bih spomenula natjecanje matematičara koje zajedno s nama provodi Hrvatsko matematičko društvo. Evo, drago mi je da vas mogu pozdraviti ovdje na Akademiji likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu, posebno ove dane kada su dani Akademije koja je osnovana još 8. lipnja 1907. godine i prigodno je, osim Oskara znanja, gdje predstavljamo jedan završni rad u jednom projektu od naše studentice te, možete vidjeti i cjelokupnu izložbu završnu studenata Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu. Za nas je ova suradnja sa Agencijom za odgoj i obrazovanje izrazito bitna, posebno u svijetu izrade i novog zakona, izrade strategije umjetničkog područja i čitavog niza promjena koje se događaju u području visokog obrazovanja za umjetničko područje, jer da bi visoko umjetničko obrazovanje na pravi način se realiziralo, mora imati kontinuitet od predškolskog razdoblja, osnovnoškolskog, srednjoškolskog, nakon toga na umjetničkim akademijama. Oskar znanja je pod nazivom mojeg rješenja Newtonova jabuka iz razloga što znači, legenda Isaaca Newtona, kako je njemu jabuka pala na glavu i onda je on definirao silu gravitacije. Tu priču sam rješao na ovakav način iz razloga što mi se činila posebno interesantnim da sa tako nekakvom običajnom stvari, znači pad jabuke, da se desila jako bitna stvar za nas kao čovječanstvo i stalno se takve stvari i ponavljaju, dešavaju, gdje genijalni umovi od najobičnijih stvari koje nas okružuju dobe izuzetno bitne informacije i rješenja koje utječu na apsolutno sve nas. Komada je djevano na Akademiji, rađeno, popravljeno i tako u krug zadnjih mjesec dana.
Tako da je stvarno bio izazovan proces, ali definitivno svaka osoba koja će dobiti ovu nagradu će dobiti svoj poseban primjerak i nadam se da će U svakom slučaju, meni je ostalo zahvaliti se agenciji koja nas je pozvala da sudjelujemo u kreiranju ove nagrade. Zahvaliti se Teji Švarić čiji rad je to odabran među njih nekoliko i gdje je bio zapravo to nimalo lak odabir, ali upravo ideja koju je prezentirala nas je zapravo nekako šarmirala i odlučili smo da bi to trebalo biti to. Evo, drago mi je da jabuka nije ni zelena, ni crvena, nego žuta, jer ide onima koji su negdje na putu tog jednog sazrijevanja ili cijelog procesa obrazovanja, znači osnovne srednje škole, pa onda dođu k nama, jer ovako onda imamo studente koji su kadri napraviti, promisliti, napraviti nešto u ovako jednom kratkom roku, što je zapravo, već ste čuli, jedan izazov, znači prvi honorar, prvi susret sa stvarnim zadatkom, sa rokovima, sa tehničkim zahtjevima. Evo, te je to sve savladala, mislim da je to odlično u ovoj fazi. Će se rađati ta ideja koja je možda i u ideji ovog Oskara, znači neka genijalna ideja kakva je Newtonu pala na pamet nakon što mu je pala jabuka na glavu. A onda ona postaje crvena, onda ta ideja postaje bijelo i evo, zahvalio bih i Luki Petrinjaku koji je bio moj kolega koji je mentorirao, zapravo je pomagao studentima pri prijedlozima ideja. Odabrali smo, kao što je dekan rekao, i neke potencijalne prijedloge koje bi onda eto, htjeli da kroz duži period možemo pripremati, raditi, promišljati i imati više vremena za sve skupa.